Dobrodošli na naš kanal mudrosti i inspiracije. U današnjem video sadržaju pozivamo vas na putovanje kroz vrijeme i riječi koje nikada ne stare. Duboko ćemo zaroniti u prošlost kako bismo pronašli značenje u starim riječima i mudrim izrekama. Otkrit ćemo kako nam ove riječi i dalje pružaju svjetlo i inspiraciju u današnjem svijetu. Pridružite nam se dok istražujemo dubine ljudske mudrosti i pronalazimo značenje u starim riječima. To je putovanje koje će vas nadahnuti i potaknuti na dublje razmišljanje. Započnimo zajedno ovu potragu za mudrošću. Mudrost, ta neuhvatljiva tajna koja je obavila čovječanstvo kroz vjekove, uvijek je bila jedan od najvažnijih ciljeva koje ljudi nastoje postići. Kroz ovu duboku analizu istražit ćemo drevne stihove kako bismo otkrili tajne mudrosti i razumijeli njihovu primjenu u suvremenom svijetu. Razmišljanje o mudrosti. Mudar čovjek jednom je rekao: "Upostavljam svojum da tražim i istražujem mudrost o svemu što je učinjeno pod nebom." Ova izjava naglašava važnost traženja i istraživanja kako bismo postali mudriji pojedinci. Mudrost je blago koje se ne može dobiti lako, zahtijeva napor i predanost. Uporaba mudrosti. Mnogi su zainteresirani za uporabu mudrosti u svom svakodnevnom životu. Jedan stih nas podsjeća: "Više od svega, čuvaj svoje srce, jer sve što činiš iz njega teče." To znači da bi trebali paziti na svoje misli i osjećaje, jer oni oblikuju naše postupke i odluke. Vrijeme i prilika. U životu nailazimo na različite situacije, kako dobre, tako i loše. Pod suncem utrka nije za brze, niti bitka za snažne, niti kruh za mudre, niti bogatstvo za pametne, niti uspjeh za vješte. Ali vrijeme i prilika vladaju svime, jer čovjek ne zna svoje vrijeme. Ovaj stih nas podsjeća da se ne možemo uvijek oslanjati na svoje sposobnosti i ponekad su vanjski čimbenici presudni. Početak mudrosti. Strah Gospodnji početak je mudrosti. Mudrost započinje s poštovanjem prema većim silama i traženjem duhovnog smisla. To nas potiče na poniznost i skromnost u svom pristupu prema životu. Moć riječi. Riječi imaju izvanrednu moć. Jezik ima moć života i smrti. Trebali bismo biti oprezni s riječima koje izgovaramo, jer one mogu imati dalekosežne posljedice na druge i naš vlastiti život. Zaključak. Kroz ovu duboku analizu drevnih stihova shvatili smo da je mudrost univerzalna tema koja se proteže kroz ljudsku povijest. Mudrost nas uči kako bolje razumjeti sebe i svijet oko nas. Kao što je jedan stih rekao: "Strah Gospodnji početak je mudrosti." Neka nas ova mudrost vodi prema dubljem razumijevanju i ispunjenijem životu. Na kraju shvaćamo da iako su ovi stihovi starodavni, njihova poruka i dalje ostaje relevantna u suvremenom svijetu. Mudrost je blago koje nikada ne blijedi, a traženje njezinog značenja i primjene ostaje važan cilj za sve nas. Hvala vam što ste bili dio ovog putovanja u potragu za značenjem u starim riječima i mudrim izrekama. Nadamo se da ste uživali u ovoj dubokoj refleksiji i inspiraciji.
Ako ste prvi put ovdje, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako biste ostali u toku s našim inspirativnim sadržajem koji će obogatiti vaš život i razmišljanje. Vaše misli i komentari su nam izuzetno važni, pa vas pozivamo da podijelite svoje misli o današnjoj temi i sugestije za buduće video sadržaje. Nastavite tražiti značenje u svijetu oko sebe i nikada ne prestajte učiti. Mudrost se krije u najneočekivanijim mjestima. Hvala vam još jednom na vašoj podršci i vidimo se uskoro u sljedećem inspirativnom videu.